Poštovane gledateljice i gledatelji, vrijeme je za novi Zagrebački prsten. Emisiju u kojoj putujemo oko Zagrebačke županije u potrazi za novim pričama. Kao i uvijek i danas vam donosimo raznovrsne priče iz naše županije. Red kulture, pustolovina, gastro, delicija i malo gradskih vijesti uz jako puno dobre zabave očekuje vas u današnjoj emisiji. Pa krenimo redom. Održana je druga sjednica Gradskog vijeća u Zaprešiću, na kojoj su usvojene sve točke dnevnog reda. Sjednica je protekla konstruktivnim raspravama vijećnika te usaglašavanjem triju velikih političkih opcija, od kojih, podsjetimo, niti jedna još nema većinu u Gradskom vijeću. Iduća sjednica pred novi saziv Gradskog vijeća donosi i rebalans proračuna. Druga sjednica Gradskog vijeća u Zaprešiću protekla u mirnom, ali konstruktivnom tonu, a usaglašavanje svih političkih opcija rezultiralo je usvajanjem svih točaka dnevnog reda. Svi akti dnevnog reda su doneseni ili jednoglasno ili većinom glasova, što znači da smo se ipak usuglasili oko odluka koje je danas trebalo donijeti i idemo dalje. Idemo u sljedeću sjednicu koja nam vjerojatno donosi rebalans proračuna. Očekujem kvalitetan rad unatoč tome i donošenje odluka na korist većine građana Zaprešića, a ovaj mandat će biti očito i vježbanje demokracije za sve naše najjače političke opcije. S obzirom na to kako je na ovoj sjednici jednoglasno usvojen prijedlog godišnjeg izvještaja o izvršenju gradskog proračuna za proteklu godinu, gradonačelnik se ne boji nadolazećeg rebalansa proračuna. Govorimo o zajedničkom dizanju ruku ovih današnjih 10 točaka, mislim da je dobra podloga i za donošenje novih bitnih dokumenata kako rebalansa, tako i proračuna za 2022. godinu. SDP-ov vijećnik Denis Begić podnio je prijedlog gradskom vijeću kako bi u budućnosti trebali na sjednice zvati i novog direktora komunalnog poduzeća, jer se tijekom aktualnog sata postavlja većina pitanja upravo iz te domene, a na koju gradski dužnosnici ne mogu dati u potpunosti stručne odgovore. Vijećnica Domovinskog pokreta Barbara Knežević zadovoljna je dosadašnjim tijekom i radom gradskog vijeća. Mogu vam reći da u ovom sazivu našeg gradskog vijeća je situacija ponešto drugačija. Odmah smo dobivali odgovore na pitanja koja smo postavljali. Odgovori su bili kvalitetni, opširni, tenzija nije bilo i čini mi se da će ovo gradsko vijeće u ovakvom sazivu jako dobro raditi. Hoće li i iduća sjednica donijeti slaganja i zajedničko dizanje ruku na rebalans proračuna, preostaje nam vidjeti. Oldtimer klub Purgeri i ove godine održao svoju tradicionalnu jesensku vožnju. Veliki broj ljubitelja i zaljubljenika u oldtimere okupio se tako u Podsusedu, koji je bio polazišna točka iz koje se u koloni krenulo prema Krašiću. Pogledajte kakve sve limene ljubimce je zabilježila naša kamera. Vičeki, jugići, kadilaci i neizbježni golfovi jedinice i dvojke ispunili su protekli vikend glavni podsusedski trg. Radi se o još jednoj jesenskoj vožnji u organizaciji Oldtimer kluba Purgeri iz Zagreba. Danas se događa susret, to jest jesenska vožnja s Purgerima. Znači, okupljamo 11 klubova iz cijele Hrvatske i prvi puta smo odlučili nešto ovako napraviti za sami za sebe, ali na neki način bit će nas malo da smo sami i onda smo to proširili na sve klubove iz Hrvatske na neki način. Prijatelji koji smo mi s nama, družimo se, koji mi idemo u posjeti, oni će doći k nama. Buba je ljubav iz mladih dana. Da, ali je baš ono, dok sam bil klinac, ne znam, od 5 godina tata je počelo te bube, ovo ono, i onda smo tako ono jednu po jednu i onda sam ih zavolili, evo tak je nastala i ova moja ljubimica, slagana je od 2008. godine do danas i, kak se veli, nikad nije gotovo. Još uvijek ima tu svaki dan još neki za napraviti. Pa Buba, inače 1374. godina, original Njemica, prerađena je sad u 1600, znači komplet je stavljen cijeli novi motor od glava, klipova, cilindara, sve nova restauracija. Polakirana je 2008. u originalnu boju, iznutra je auto još original boja, znači nikad nije diran, samo je izvana prelakirana. Komplet interijer uređen, komplet ovjes, felge, replike Porscheove i evo, više manje to je sve ukratko. Nakon okupljanja u Podsusedu, ljubitelji oldtimera krenuli su u špaliru prema svojoj sljedećoj postaji, Krašiću. Odlučili smo se napraviti neku malu turu, neku laganu vožnju po ravnici, jer znamo da su većina vozila koja
ne mogu baći neka brda ići, pa idemo do Krašića, tamo ćemo imati lepo okupljeno na trgu u Krašiću i onda ćemo ići normalno ovoga, imat ćemo i misu u 11:30, znači ko želi od sudionika da bude u toj misi, ipak i Krašić na neki način neko sveto mjesto našeg kardinala Alojza Stepinca, pa da misu održimo i onda ćemo pola jedan krenuti prema starom gradu Ozalj. Veliki broj posjetitelja, a pogotovo onih najmanjih, tako imao prilike uživati u automobilima koji se rijetko mogu vidjeti na cesti, a za koje njihovi vlasnici vole reći da imaju i priču i dušu, za razliku od današnjih automobila. U Zelinskoj galeriji Kraluš mlada samouka umjetnica Elizabeta Zerec predstavila je svoju prvu samostalnu izložbu. Riječ je o prikazu skulptura na papiru, stoga izložba nosi naziv Dvodimenzionalnost kulture. Izložba je organizirana u sklopu projekta Umjetnjak koji promiče mlade alternativne umjetnike. I još nije ni srednju školu završila, a već postavlja svoju prvu samostalnu izložbu. Mlada samouka umjetnica Elizabeta Zerec u galeriji Kraluš u Svetom Ivanu Zelini predstavila se uz 5 crteža na papiru i 8 slika na platnu. Prva Elizabeta ima stvarno puno potencijala. Ovu izložbu smo odlučili nazvati Dvodimenzionalnost skulpture. Ona se zapravo bavi problemom prikaza 3D objekta na površini koja ima samo dvije dimenzije. Znači, bavi se problemom kako prikazati volumen na nečemu što zapravo i nema volumen. To je bilo prije 3 godine kada sam odlučila naslikati svoju prvu sliku. Igrom slučaja ispala je veliki hit i nastavila sam dalje i eto, imam izložbu. Radovi prikazani u galeriji nastajali su tijekom 3 godine, otkako je nacrtala svoju prvu sliku meduze koja joj je posebno draga. Učili smo o Grčkoj i grčkoj mitologiji. Igrom slučaja sam krenula pretraživati kipove, naišla sam na kip meduze i zanimalo me kako bi izgledao na platnu. Na 9. umjetnjaku po redu odaziv je bio odličan, a ravnateljicu tamošnjeg pučkog otvorenog učilišta posebno je razveselio veliki broj mladih koji su došli podržati Elizabetu. Izuzetno bitno za zelinske mlade ljude, znači da imaju gdje pokazati svoje talente. Isto tako nam je izuzetno drago da ovdje mogu i mladi ljudi doći i predstaviti svoje radove, a naravno da nam je najdraže kad su to mladi ljudi s područja našeg grada. Udruga za alternativnu kulturu i mlade već godinama promiče i potiče mlade na slobodno umjetničko stvaralaštvo. Nešto se više bavimo promoviranjem mladih umjetnika, ali znači bavili smo se i dosta i tom alternativnom kulturom da pružimo nešto drugačije za one koji se možda ne pronalaze u nekim klasičnim okvirima. Elizabeta se nada kako će uspjeti upisati željenu umjetničku akademiju te nastaviti i profesionalno razvijati svoju ljubav prema slikanju. Udruga Portugizac Plečevica organizirala je na OPG-u Josip Brajde otvorenje berbe grožđa Portugizca. Vinogradari kažu kako je unatoč tome što je godina loše krenula sa hladnoćom i mrazom, kvaliteta grožđa i dalje vrhunska. Članovi udruge Portugizac Pleševica u vinogradu Josipa Braje održali su prvu berbu grožđa ove godine. Iako je ovogodišnji urod nešto slabiji, vinogradari tvrde kako je kvaliteta grožđa odlična. Pa evo, već smo čuli, ova godina je počela dosta stresno bi se reklo, jer je hladna fronta ili mraz ili hladnoća nam dosta zapravo smanjil urod. Ali evo, s druge strane, imamo prekrasne grozdove, ovo što je ostalo. Očekujemo da bude stvarno grožđe vrhunsko, zdravstvenog stanja, ali i znači, punoće, sočnosti, tako da očekujemo da budu i vina, ne samo od ovog Portugisca kojeg prvog beremo, nego i ostali sorata na zavidnom nivou. Kad je količina manja, onda slador gotovo nije upitan. I već sad kod Portugizaca, već smo mjerili, neki ima preko 17, 18, to su već u kategoriji visokih alkohola Portugisci. Znači on je najužitniji negdje oko 11 kad ima. Ovo će biti već i prema 12. Nadamo jedno snažnije i ozbiljnije vino. Na berbi su sudjelovali i predstavnici Zagrebačke županije, koja već 30 godina skrbi za ovu vinsku sortu. Danas smo se ovdje sakupili na tradicijskoj, tradicionalnoj berbi Portugisca Plešivica.
možemo reći da smo ušli kao županija u treće desetljeće koliko brinemo o ovoj sorti koju smo evo, prije više od 20 godina vratili iz zaborava. I htjela bih ovom prilikom čestitati malobrojnim članovima udruge Portugizac Plešivica koji i dalje sa velikom ljubavlju i strašću, mogu tako reći, uzgajaju i dalje ovu sortu koja je prepoznata i u Zagrebu, ali i diljem Hrvatske. Tako da, znači, ovo je početak berbe, to je sorta s kojom se započinje i nekako obilježava cijelu jesenu. Portugizac je inače crvena sorta vina koja ima ranu i veliku rodnost, a okusom podsjeća na jagode, kupine i višnju. A kako bi se očuvala tradicija i običaj branja grožđa u Zagrebačkoj županiji, u općini Dubravica održala se ovogodišnja manifestacija Kak su brali naši stari. Pa hajmo se zajedno prisjetiti kak se to nekad delalo. I ove godine održala se tradicionalna manifestacija turističke zajednice Savsko-Sutlanska dolina i Brigi Kak su brali naši stari. Radi se o manifestaciji kojom se žele očuvati stari običaj branja grožđa i njegove daljne obrade, a dopunjena je nekim novim sadržajima poput biciklijade i natjecanja u pripremi kotlovine. Kao što vidite, i ove godine obilježili smo našu manifestaciju, dakle Berba 2021. na jedan lijepi način. Ja mislim da su svi zadovoljni. Zahvaljujem se ovdje naravno svima koji su u tome sudjelovali, u cijeloj toj ceremoniji. Ljudi su došli, dragi gosti, uzvanici, eto je prekrasno. Jedno lijepo druženje, naši konjari su nas dovezli ovdje sa kočijama od lovačkog doma iz Dubravice. Evo, prekrasan jedan put, pun lijepih razgovora i utisaka. Kad na terenu imate ljude koji toliko daju svog vremena, svoje ideje, prenose ljubav od svojih i predaka, jel, da za buduće generacije, pa svaka manifestacija je posebna i zato baš na svaku manifestaciju u Zagrebačkoj županiji treba doći i osobno je iskusiti. Posebne pohvale za manifestaciju imala je direktorica Turističke zajednice Zagrebačke županije, koja je istaknula da se na ovakav način posjetiteljima, osim samih domaćih proizvoda, nudi sam doživljaj destinacije. Zagrebačka županija, jednako tako i općina Dubravica, isto su napravili jednu veliku priču, što znači da su oni održali lokalnu zajednicu na okupu. Stare običaje, što znači da smo mi ipak pokazali da našim krajem vlada jedna sloga. A ovakva manifestacija kojom obilježavamo jednu tradiciju berbe, jednu tradiciju vinogradarstva u cjelokupnoj Zagrebačkoj županiji, dobivamo na značaju prema širim destinacijama i prema široj publici i moramo se pokazati da u tome i dalje smo dobri i kvalitetni. Ovakva lijepa manifestacija dodatna je potvrda kako Zagrebačka županija i dalje treba podupirati manifestacije koje su vezane uz očuvanje tradicije i promicanja turizma. Zamjenik župana Zagrebačke županije Ervin Kolarec primio je i prigodno nagradio Anu Lenard, karatisticu karate kluba Samobor i hrvatsku reprezentativku, nakon što je osvojila brončanu medalju u ekipnoj kategoriji na Europskom prvenstvu održanom sredinom svibnja u Poreču. Zagrebačka županija može se pohvaliti još jednim iznimnim sportskim uspjehom i obrani naslova županije sporta. Naime, karatistica iz Samobora Ana Lenard u svibnju ove godine nastupila je u ekipnoj kategoriji na Europskom prvenstvu u Poreču i kao kapetanica osigurala brončanu medalju. Meni posebno je draga medalja zato što sam prvi put preuzela ulogu kapetanice ekipe i mislim da sam odradila taj posao na nivou. Pobjedila sam sve mečeve osim jednog neriješenog, tako da mi je ova medalja zaista posebna i drago mi da su cure odradile i borile se kao lavice. Pomenut ću samo da je Ana 4 puta bila proglašena najboljom i najuspješnijom sportašicom na području Zagrebačke županije, a mi kao županija izuzetno smo ponosni na njene rezultate, ponosni smo kako prezentira našu županiju, kako se odnosi prema sportu. Pred jednom od najtrofejnijih sportašica mlađe generacije ove županije još je mnogo značajnih natjecanja. Trenutno se priprema za svjetsko prvenstvo u Dubaju. Mi smo u punom pogonu, pripreme su tekle izrazito dobro. Osjećam se ja za sada spremno i dobro i mislim da će
biti to jedan jako zanimljiv period i da možemo očekivati jedan dobar plasman i nastup na svjetskom prvenstvu. Ja se osobno nadam medalji. Mene više vesele ovaj izazovi koji dolaze ispred nas, a to je svjetsko prvenstvo u Dubaju, gdje ja vjerujem da ona može doći do odličja. Radimo na tome, poradit ćemo na tome još više, jer i ovakve stvari nas motiviraju da upregnemo u, kako se veli, u petu. Zagrebačka županija, istaknuje zamjenik župana Kolarec, trenutno ima oko 20.000 aktivnih sportaša i sportašica, što je izniman broj. Svake godine ulažu dodatna sredstva kako bi ih dodatno poduprijeli. Cilj županije je dodatno poraditi s njenim gradovima i općinama kako bi potaknuli što veći broj mladih da se uključe u sport u bilo kojoj disciplini. Nešto slično bistranskoj čušpajzijadi Hrvatska još nije vidjela. U općini Bistra održano je treće izdanje ove gastronomsko-zabavne i društvene manifestacije koju je priredila sama općina i to nakon izostanka prošlogodišnjeg izdanja. Bistranska čušpajzijada promovira se u predstavnika kvalitetne domaće hrane i dobre zabave. Na čušpajzijadu su se prijavile ekipe koje su u svojim kotlićima pripremale čušpajze nadahnute zagorskim bistranskim zavičajem i lokalnom kuhinjom. Pobjedu na natjecanju odnijele su bistranske učiteljice. Dojmovi su odlični, prijavili smo se zato da malo pokažemo naša tradicijska jela, da im mi malo kuhamo domaća jela. Odlično, ispunili su se sva naša očekivanja, zadovoljni smo, uživali smo se, družili smo se lijepo. Bilo nam je jako lijepo, mi smo da, debitantice, prvi put smo ovdje i ponovit ćemo sigurno sljedeće godine s nekim novim receptom. Družili smo se s ekipama u susjedstvu i baš smo uživali, evo stvarno, baš smo komentirale, volimo kulinarske šove i prateći to na televiziji osjećamo onako pritisak i stresa, mi smo ovdje bile totalno opuštene, ležerne. Viceprvak bistranske čušpajzijade je dobrovoljno vatrogasno društvo Bistra, dok je treće mjesto osvojila sama općina. Skupili smo ekipu, malu ali jaku, imamo super ovoga mladoga kuhara, cure koje godinama kuhaju ovo jelo pa su dale svoj, kak bi rekao, doprinos tome. Ispalo je na kraju odlično i za sve nas i super i žirika je to ocijenil, tako da baš smo zadovoljni. Eto. Evo kako je to jelo, kakav je to čušpa i po čemu je on bio poseban? Znači, kuhali smo repu sa grahom. Od ponuđenih čušpajza samo smo se mi odlučili na to jelo. Baš smo nejaki i ponosni na to jer smo uzeli nekakvo rijetko jelo koje drugi baš ne vole. Čuli ste Bistrane, ja sam ih pitao je li im se dopalo, svi su vrištali, znači to je to. Pogodili smo, činjenica je da su se ljudi nakon ovih dvije godine korone, ovih mjera svakakvih, zaželjeli ovakvih događaja i mislim da je ovo pun pogodak. I u svakom slučaju to je i tradicija postala, sad ipak je to sad već treća čušpajzijada, kuhaju se domaća jela i mislim da su svi zadovoljni. A prije svega, meni je bitno da su Bistrani zadovoljni, da su gosti zadovoljni, a zadovoljan sam i ja. Čušpajzijada je praćena ocjenjivačkim žirijem koji je uz jelo ocjenjivao i poznavanje namirnica ili pak timskog rada. Bio sam na čušpajzijadi pretprošle godine u Gornjoj Bistri, a danas smo je malo još u današnje vrijeme usavršili. I stavili smo baš prave čušpeze, da niko ne mre reći da fileki, srnići gulaš to nisu čušpezi, razumijete? Tako da ove godine imamo baš sve prave čušpeze. Kako je izgledalo ocjenjivanje? Pa vrlo zanimljivo. Najviše je bilo čušpez grah, znači, ali ne bi vjerovali da, ja ne znam, ga je bilo 8 ili 9 ovoga, ekipa kuhalo, svaki drugačiji. Ne možete vjerovati, svaki drugačiji. Jedni su sa malo više paradajza i kiseline, drugi uopće ništa crvenoga unutra nisu imali. I drago mi je da su svi imali mladi pažul, koji je sad sezonski zapravo i meni osobno najbolji. Nisu koristili suhi, nego mladi. Tako da tu je bila ono jaka konkurencija u pažulu. Meni se sviđa kad čuvamo tradiciju. Ovakva manifestacija upravo čuva tradiciju. I koliko ja znam, jedinstvena je zapravo u Hrvatskoj da imate tradiciju koju možete nešto kušati na žlicu, neke naše starinska variva ili čušpajze. I jako mi je drago, bilo jako puno graha, naravno da je to u našoj tradiciji, ali mi je jako drago da smo vidjeli recimo čušpajz od buče, koji ja obožavam najviše, koji je meni moja baka radila. I takve neke recepte, recimo ne znam, kelj, ričet,
neke druge recepte izvan onog graha koji svi znamo. I sigurna sam da će u godinama koje slijede biti još više takvih, da će se kopati ono kuharice naših baka i tražiti neki zaboravljeni recepti i da ćemo imati jedno bogatstvo stvarno okusa čušpajza na ovakvim manifestacijama. Ove godine bio je pripremljen popis od 11 jela koja su se mogla kuhati, a kasnije i degustirati. Bilo je tu ponajviše graha, kelja, ali i pobjedničkog čušpajza od gljiva. Pisarovinu, najveću općinu u Zagrebačkoj županiji, najbolje ćete doživjeti u Kretnji. Turistička zajednica ponosi se biciklističkim rutama putem kojih se najviše kreću Hrvati, ali sve više i stranci. 6 tematskih ruta pružit će vam pravu pustolovinu na 2 kotača. Više detalja donosimo u nastavku. Pisarovina je isprepletena označenim biciklističkim rutama koje vas vode očuvanim prirodnim okruženjem po lokalnim cestama i makadamima, šumama, livadama, uz rijeku Kupu do najvećih staništa bijelih roda u Hrvatskoj, uz rub prirodnog rezervata Crna Mlaka itd. U svemu tome uživat će svaki biciklistički rekreativac i profesionalac. Dobrodošli u Pisarovinu, u jednu općinu, u općinu najveću u Zagrebačkoj županiji. Ovdje kad dođete, naići ćete na, od svega pomalo. Imamo doline, brda, rijeke, šume, a najbolje ih možete otkriti tako da dođete možda biciklom, pa da prođete naše biciklističke rute koje prolaze većim dijelom Pisarovine. Dužine rute su sve zajedno oko 150 km, imamo 5 ruta koje su i za obitelj i za pojedinačno lutanje po Pisarovini, ovisno koje su vaši afiniteti. Svaka od biciklističkih ruta Pisarovine nosi autentične priče o prirodnim ljepotama, etnološkoj, povijesnoj i sakralnoj baštini Pisarovine, kao i o gastronomskoj ponudi. Redom su to zavičajna ruta Kupa, ruta izvora Borovnica i Kapela, ruta Svetog Vida, ruta Titanik, ruta od sela Roda do sela Roda i ruta Konja i Gljiva. To su ujedno i pješačke rute, za one koji se više oslanjaju na svoje noge, a djelomično su i konjičke rute jer zbog širine i prohodnosti zadovoljavaju uvjete za sve tri namjene. I ova uzbudljiva vožnja dovela nas je do kraja ovotjednog Zagrebačkog prstena. Budite ponovo s nama za tjedan dana kada vas očekuju nove zanimljive priče s područja Zagrebačke županije. Do tada ostanite uz program Televizije Zapad. Pozdrav!